Fotografi i umjetnici nisu priznati u javnosti kao slikari, vajari ili glumci. Oni kažu da i pored toga ne bi mijenjali svoje fotoaparate za kistove ili pozorišne daske. Rekli su nam da svaka snimljena fotografija ima svoju priču i da je ova čarolija teško shvatljiva onima koji nisu iza objektiva. Članovi fotokluba Doboj žele približiti fotografiju široj javnosti. Poenta i jest u tome da fotografiju, u stvari umjetničku fotografiju na neki način približimo običnim ljudima, znači da bi na neki način počeli se baviti tom fotografijom i izražavati tu svoju kreativnost na taj način. Znači da bi počeli primjećivati ovaj svijet i naše podneblje na kome živimo na malo drugačiji način. Da počnemo primjećivati detalje, strukture, linije, oblike i slične stvari. Većina fotografa nema prave riječi kojima bi opisali svoju ljubav prema motivima zaustavljenim u vremenu. Ta mogućnost da zaustavite trenutak, da zaledite vrijeme, jednostavno nešto što možete sačuvati u vječnost. Hajde da vidite stvarno kako je lijep zalazak, kako je lijep ujutro probuditi se rano i otići vidjeti neku izmaglicu i tako otići njeg kraj Bosne, sjesti i tako dalje. Znači, tu je jednostavno nešto, neka ljubav prema tome. Teoretičari umjetnosti kažu da umjetnička fotografija ima brojne sadržaje koji su mjerljivi, baš kao i u drugim vrstama umjetnosti. Čarobno u tome što tu u umjetničkoj fotografiji možemo tražiti likovne vrijednosti kao tonske, valerske i ostalo sve kompozicija, ritam, sve one elemente što sadrži likovno djelo, sadrži i umjetnička fotografija. Foto-kino klub iz Doboja ima preko 50 članova. Da biste postali jedan od njih, potrebna je dobra volja, osjećaj za estetiku, detalj, trenutak i prosječan fotoaparat. Motivi su slobodni, kao i sve ostalo u ovom klubu ambicioznih mladih umjetnika.